Slovo o jeziku. Serijal o crnogorskom jeziku. Objašnjenje jezičke norme. Osnovno značenje genitiva sa prijedlogom do odnosi se na blizinu dva predmeta kada se jedan kreće prema drugom kao granici kretanja. Na primjer, došli smo do ruba provalije. Kako granica kretanja može biti fiksirana i prijedloško-padežnom konstrukcijom, prijedlog do često stoji i uz takve izraze. Na primjer, popeli su se do na vrh brda. Genitiv sa prijedlogom do može imati i vremensko značenje, na primjer, sve će biti poznato do petka. I vremenska granica može biti fiksirana prijedloško padežnim izrazom, pa do i u vremenskom značenju često dolazi uz takve izraze. Na primjer, sad imamo novaca do iza Božića. Genitiv sa prijedlogom do upotrebljava se i kad se govori o privremenom boravku u blizini nekoga ili nečega. Na primjer, otiđi do tetke i reci joj da dođe. Upotrebljava se i u značenju načina. Cijel dan smo se smijali do suza. Genitiv sa prijedlogom do označava i izuzimanje. Na primjer, ona nema nikoga do tebe. Tako se može iskazivati značenje suprotno izuzimanju, to jest značenje obuhvatanja, kao na primjer, popili su sve do potonje kapi. Sa prijedlogom do javlja se i genitiv sa uslovnim pogodbenim značenjem tipa oni su krivi, nije do mene. Prijedloško-padežne konstrukcije sa prijedlogom do uz brojeve predstavljaju posebnost usmenog narodnog stvaralaštva, to jest epskog pjesništva. U njima taj prijedlog funkcioniše zapravo kao intenzifikator, na primjer u rečenici on ponese do 3 vreće blaga. U takvim izrazima prijedlog do često se udvostručuje, na primjer, pa ga čeka do 2 do 3 dana. Prijedlog do upotrebljava se i uz glagole sa prefiksom do, kao što su doći, došetati, doteturati, dopuzati, dorasti, doćerati, dogurati i sl. Na primjer, od nje se nije moglo doći do riječi. To važi i za neke druge glagole koji nemaju prefiks do, kao što su držati ili biti stalo. Na primjer, držala je do sebe, nije mu stalo do nje. Osnovno značenje genitiva sa prijedlogom do odnosi se na kretanje jednog predmeta prema drugom kao granici kretanja. Na primjer, došli smo do ruba provalije, buka se čula do neba, lutali su od nemila do nedraga. Kako granica kretanja može biti fiksirana i prijedloško-padežnom konstrukcijom, prijedlog do često stoji i uz takve izraze. Na primjer, popeli su se do na vrh brda. Njihov smijeh čuo se do iza kuće, dopratio ju je do pred kuću. Genitiv sa prijedlogom do može imati vremensko značenje, na primjer, sve će biti poznato do petka, šetali smo do jutra, završit ću sve obaveze do jeseni i tako dalje. I vremenska granica može biti fiksirana prijedloško-padežnim izrazom, pa do i u vremenskom značenju često dolazi uz takve izraze. Na primjer, sad imamo novaca do iza Božića, ostali smo tamo do poslije ponoći, zadržali smo se do pred mrak. Genitiv sa prijedlogom do upotrebljava se i kad se govori o privremenom boravku u blizini nekoga ili nečega. Na primjer, otiđi do tetke i reci joj da dođe, svrati do komšije i odnesi mu novine.
Pođi do brata da vidiš kako je. Svrati do mene večeras. Upotrebljava se i u značenju načina, kao na primjer: cijel dan smo se smijali do suza, trčali smo do iznemoglosti. Genitiv sa prijedlogom do označava i izuzimanje, na primjer: ona nema nikoga do tebe, nije su ništa jeli do hljeba i vode, nema drugog imanja do te kolibice. Tako se može iskazivati i značenje suprotno izuzimanju, to jest značenje obuhvatanja, kao na primjer: popili su sve do potonje kapi, potrošio je platu do posljednjeg centa, plakali su svi do jednoga. Sa prijedlogom do javlja se i genitiv sa uslovnim pogodbenim značenjem tipa: oni su krivi, nije do mene. Da je do njega, sve bi bilo drugačije. Uradili smo sve što je do nas. Prijedlog do upotrebljava se i uz glagole sa prefiksom do, kao što su: doći, došetati, doteturati, dopuzati, dorasti, doćerati, dogurati i slično. Na primjer, nije se moglo doći do riječi, došetao je do parka, dijete je dopuzalo do njih, taj će sigurno dogurati do ministra. To važi i za neke druge glagole koji nemaju prefiks do, kao što su držati ili biti stalo. Na primjer, držala je do sebe, nije mu stalo do nje, nije njima do nauke. Pričajte sa svojim prijateljima na svom jeziku. Bitno je da sjedite ili sjedite zajedno, a razumijet ćete se svakako.